Priključenje domaćinstava u selu Babanovci na gradski vodovod Prnjavor teče planiranom dinamikom i do sada je priključeno oko 120 korisnika od 167 podnesenih zahtjeva. Babanovci su i ranije imali lokalni vodovod koji je rađen 80. godina prošlog vijeka, a jedan od korisnika koji se prijavio za priključenje na gradski vodovod sa izvorišta Povelić je Zuhdija Vuković, koji kaže da voda puno znači i da je zadovoljan. Uvijek je vode malo, pogotovo sad kad su ove suše i tak te stvari. Zadovoljni smo previše. Ankica Vukojević iz Babanovaca kaže da će im priključak na novi vodovod dobro doći i da nema brige da li će vode u narednom periodu biti dovoljno, jer to do sada nije uvijek bio slučaj. Ističe i da je teren u Babanovcima takav gdje nema puno vode. Malo sam čekala, ali sve u svemu Radović je u redu. Mislim, nemam. To se mogu samo zahvaliti da su sve organizovano uradili i želim im puno uspjeha u budućem, da svima pomognu kako su pomogli meni. Direktor komunalnog preduzeća Vodovod Prnjavor Ljubiša Sibinčić ističe da je sredstva za vodovod u Babanovcima obezbijedio grad Prnjavor uz dio sredstava iz MEG projekta. Mi smo počeli sa priključenjem krajem 6. ili početkom 7. mjeseca, pa evo za neka nepuna 2,5 mjeseca uspjeli smo da priključimo 120. Evo ovdje ste bili priliku, pošto često slušamo komentare i ostalo kako to ide sporo. Evo, mogu sami da se uvjerite da to nimalo nije jednostavno, nimalo jednostavan posao. Nailazimo na razne poteškoće, dosta priključaka koje spajamo, mora da se uradi podbušivanje. Tako da molimo za strpljenje sve one koji su podnijeli zahtjev da će biti u naredni 15-20 dana svi priključeni. Sibinčić je naglasio i da se obzirom na ovogodišnju lošu hidrološku situaciju dosta ljudi sa sjevernog dijela Prnjavora koji su ostali bez svojih lokalnih izvora snabdjevanja javilo za priključak i dodao da će ipak sada morati malo sačekati dok se riješe radovi koji su u toku u Babanovcima i mjesnoj zajednici Štrbci.